Vidjeli smo hrvatske učiteljice, entuzijazam je odveo u Brisel. One su bile najbolje pa su i osvojile taj put, no mnogi itekako sudjeluju u projektima e-twinninga. Koliko učitelja u Hrvatskoj sudjeluju u njima? Da, pa možemo se pohvaliti da je Hrvatska jedna od brže rastućih zajednica na e-twinning portalu i trenutno ima više od 5000 korisnika iz Hrvatske. Da, ove su učiteljice stigle iz manjih sredina. Uvijek se pitamo je li možda teže doći do tako nečega ako netko iz manje sredine nije blizu ovih centara znanosti. Je li to prepreka? Pa što se tiče e-twinninga možemo reći da je potpuno liberalan u smislu da se odvija preko interneta. Internet je, evo, nadam se da će biti još dostupniji svima u školama, ali već je i sad dovoljno. Evo vidimo da je gospođa Miljević sa vlastitog laptopa provodila projekte, tako da stvarno što se e-twinninga barem tiče dostupan je svima. Znači virtualni svijet omogućuje svima da ravnopravno sudjeluju u ovome. To je jedna od prednosti digitalizacije. Je li ovo u Briselu bio prvi slučaj da su se naši učitelji konkretno uključili u međunarodni projekt, da su pozvani na edukaciju i da su im troškovi plaćeni putem europskih fondova? Ne, znači Nacionalna služba za podršku e-twinningu, a mi funkcioniramo pri Agenciji za mobilnost i programe Europske unije, zapravo jedna od naših aktivnosti je ta da šaljemo nastavnike na mobilnosti. Sredstva pokriva Europska komisija, osigurava zapravo i ovo je već dosta, znači 5 godina e-twinning aktivan u Hrvatskoj, možemo reći od početka da smo poslali jako puno već nastavnika na usavršavanja. Ovo je konkretan slučaj da je riječ o dobitnicima nacionalne nagrade, međutim mi mimo toga organiziramo natječaje na koje se nastavnici mogu javiti i putovati u inozemstvo. Agencija za odgoj i obrazovanje koja bi trebala biti glavna nositeljica raznih programa nema novca. Je li onda e-twinning šansa da se europskim novcem naši učitelji dodatno školuju da sudjeluju u različitim projektima? Pa da, vidimo i sami da su takva usavršavanja sve popularnija, da su nastavnici prepoznali da uz pomoć programa Erasmus+, čiji je e-twinning sastavni dio, kao i samog e-twinninga mogu se usavršavati u inozemstvu. Tako da evo, popunjavamo za sada prazninu, uspješno i surađujemo s Agencijom za odgoj i obrazovanje, nadamo se da ćemo i neka zajednička usavršavanja organizirati u budućnosti. Ali da, to je svakako šansa nastavnicima. Evo, nedavno smo imali primjer iz Tučepa učiteljice Marlene Bogdanović koja je zainteresirana za tehnologiju i inovacije. Ona je isključivo vlastitim angažmanom pobrinula se da se učionica opremi informatičkom opremom. Je li i ona uključena u e-twinning? Je. Ona je naša bivša e-twinning ambasadorica. Mi zapravo samo e-twinning zajednici imamo određene učitelje ili nastavnike koje nam pomažu u promociji. Tako da gospođa Bogdanović tu ima široko iskustvo i obavljala je taj posao kao naš vanjski suradnik, tako da evo stvarno je svojim zalaganjem postigla da i naravno zalaganjem roditelja, ne smijemo ni to zanemariti jer su i njihova sredstva u to uključena, tako da cijela lokalna zajednica je prepoznala potrebu da se učionica opremi i da učenici uče na jedan drukčiji način, znači putem e-twinninga, projektnom nastavom i koristeći IKT. Sad ste spomenuli učenike. Koliko oni mogu biti uključeni u ovaj projekt? Pa mogu biti potpuno. Naravno, to je sve uz nadzor nastavnika. Znači, ne mogu se samostalno registrirati na portal. Međutim, oni mogu samostalno objavljivati sve sadržaje, komunicirati s vršnjacima u inozemstvu, što im je najzanimljivije. Posebno kad je riječ o manjem uzrastu učenika, onda im je jednostavno zanimljivo vidjeti djecu iz druge škole i komunicirati s njima. Znači, gospođa Kralj je spomenula i videokonferencije kao metodu. Tako da, dopisuju se s vršnjacima, istražuju zajedničke interese, koje su im različitosti, tako da, nadasve im je zanimljivo i jako su aktivni. Imaju različitih projekata, evo primjerice učenici iz Srednje strukovne škole s Krka izradili su online turistički vodič grada Krka. Da, to je upravo projekt koji je gospođa Pasarić spomenula, znači iz priloga, ona je dobitnica nagrade za taj projekt. I projekt je kvalitetan jer ima opipljivi rezultat, znači taj e-vodič koji može poslužiti svima zapravo kao turistički vodič grada Krka. Izradili su ga u potpunosti učenici koji su se oblačili u nošnje, osmišljavali aktivnosti koje bi bile zanimljive turistima i tako dalje. Znači riječ je o strukovnoj školi, to je smjer hotelijerski tehničar i oni su na neki način dobili potpuno novu razinu nastave. Znači iz stvarnih situacija su učili kako će se kasnije profilirati na tržištu rada.
Koje projekte možda još možete izdvojiti onako zanimljivije kao primjere u tome? Pa spomenula, mislim, ima ih jako puno. Znači, hrvatski korisnici trenutno provode ili su provodili oko 2000 projekata, tako da ima ih jako puno. Ali evo, mogu spomenuti neki novi u kojoj je bio uključen jedan vrtić iz Varaždina i još neke osnovne škole iz Zagreba sa partnerima iz Slovenije. Znači, radi se o vrtićkoj djeci, jako malom uzrastu, i oni su poštom razmjenjivali sjemenje i sadili biljke u dvorištima svojih vrtića. Tako da to isto je jedan zanimljiv način da upoznaju klimatske različitosti, vegetaciju u partnerskim zemljama i tako dalje. Potiče li i sama agencija učitelje da se priključe i kako se vodi briga o onima koji su već uključeni u e-twinning? Da, pa to je zapravo naša glavna djelatnost, znači nacionalne službe, da im pružamo podršku. Naravno, obuhvaćeni su naše aktivnosti i nastavnici koji nisu još registrirani. Mi gostujemo po školama, održavamo radionice i seminare za njih kako bi ih motivirali da se priključe, a oni koji su već priključeni mogu nam se obratiti za sve. Od toga da nešto na portalu ne radi, znači ili se ne snalaze, do nekakvih pedagoških savjeta kojim dajemo kako što više integrirati e-twinning u nastavu. U tome nam pomažu i ovi ambasadori koje sam spomenula. A gdje je u svemu ovome Ministarstvo obrazovanja? Pa Ministarstvo obrazovanja je naša krovna ustanova, znači mi s njima surađujemo i naravno prate naš rad. Međutim, agencija, mislim, sam sastav agencije je takav, znači manji smo i puno fleksibilniji i krovna smo ustanova za provedbu Erasmus Plusa, znači najvećeg europskog programa u području obrazovanja, osposobljavanja mladih i sporta, tako da na taj način smo uključeni u reformu obrazovanja i naravno utječemo na neke strateške smjernice koje i ministarstvo donosi. Dakle, i ministarstvo bi na sličan način moglo organizirati neki projekt, je li u pitanju novac ili nešto drugo? Pa zapravo da, 90% naših sredstava je od Europske komisije, međutim e-twinning već uspješno 10 godina funkcionira u Europi, tako da mislim zapravo da ni nema potrebe izmišljati nešto novo, nego jednostavno potaknuti nastavnike da se čim više uključe i iskoriste već mogućnosti koje su im na raspolaganju. Jeste li na neki način bili uključeni u ovu kurikularnu reformu? Jesu li ljudi koji su vodili taj tim komunicirali s vama, možda prihvaćali neke ideje, savjete? Naravno. Sa stajališta agencije kao ustanove svakako, međutim što se tiče e-twinninga najviše trebam istaknuti entuzijazam nastavnica, između ostalog i gospođe Kralj koja je bila uključena u reformu kao članica jedne od radnih skupina, i e-twinning je zapravo spomenut u kurikularnim dokumentima i u kontekstu korištenja IKT-a u nastavi, međupredmetnih tema putem projektne nastave, tako da evo zadovoljni smo. Nadamo se da će se nastaviti sa radom. Evo na kraju moramo vas pitati što dalje, hoće li učiteljicama iz hrvatske strane biti omogućeno neko napredovanje ili mogućnost da primjene neke ideje? Ili će i tu reći entuzijazam? Pa oni već sve primjenjuju. Znači e-twinning je sva usavršavanja na koja oni idu su vrlo praktična, znači oni već tamo nauče i primjenjuju ideje koje su, znači vezano za znanja koje su stekli i mogu ih odmah od sljedećeg dana primijeniti u razredu. I to zapravo i rade. Znači sve je vrlo praktično postavljeno, mi smo im tu podrška. S obzirom da je riječ o online aktivnostima, stvarno sve ovisi o njihovom vremenu, trudu, dogovoru s partnerima i slično. Znači nema papirologije, nema komplicirane prijave projekata, tako da evo tu im je prednost i mogu odmah zapravo početi s primjenom. Što mislite vi, bi li država trebala ipak nagraditi ljude koji na osnovu vlastitog entuzijazma idu dalje, uče dalje, dakle nitko ih na to ne tjera i iste te ideje šire na mlade naraštaje, a za to nemaju ništa osim možda neke pohvale? Naravno. Zato se nadamo u budućnosti da ćemo bliže surađivati sa Agencijom za odgoj i obrazovanje koja ima sistem bodovanja za takvo usavršavanje, tako da će i twinning usavršavanja moći biti dijelom toga. Znači već smo djelomično sa webinarima tu, ali evo htjeli bismo i sa fizičkim usavršavanjima, s radionicama omogućiti da dobiju bodove za napredovanje u struci. Mislim, to je najmanje što se može u svakom slučaju. Apsolutno. Gospođo Režek, hvala lijepa na sudjelovanju u Studiju 4.